Mi danas imamo problem što našu uzvišenu vjeru tumače svi, i koji su išli u mektebi, koji nisu, i koji su pročitali brošuru, i koji su pročitali tomove tefsira i hadijskih dijela. I naš narod je zbunjen. Braćo, evo opet došlo ljeto. Evo ja sam s ovog mjesta tumačio. Smatram da sam nešto o našoj vjeri čitao. Da se može u pantolicama klanjati samo u nuždi. Kad nemaš ništa više obući, ispravan je namaz u tim pantolicama što u njima dolazite u džamiju. Ali u normalnim okolnostima imaš pantole, a odnosiš se prema Allahu Dželešanuhu kako? A vi sebi tumačite kako hoćete. Mi imamo danas da ljudi tumače i naređuju dobro čineći zlo. Može li se naređivati dobro postavljanjem eksplozija da ginu civili? Je li to naređivanje dobra? Islam je dobro u punini. Gdje god se pojavi musliman, tu može biti samo i isključivo dobro, ništa više. Jer poslanik je rekao da islam kao pojava, kao učenje, kao ideja, nadvisuje sve. Nema većega dobra od njega, a njega ne nadvisuje ništa. Gdje god se pojavi musliman, to je dobro u pokretu. Tumači vjeru živeći je. Ti ćeš, mladiću, najbolje tumačiti vjeru ne objašnjavajući ništa. Ustani u autobusu starijem, u tramvaju napravi mjesto starijem. To je islam. Nemoj ti tumačiti šta je Allah mislio ovdje, šta je poslanik mislio ondje. Da bi se vjera tumačila, mora se znati puno. I zašto je ajet objavljen? I u koji kontekst se može smjestiti? I kako ga je objasnio drugi ajet? I šta je poslanik o tome rekao? I šta su mu fesiri o tome rekli? To se ne može naučiti za 40 dana u bočinji. Nažalost, ali ne može. I borba na Božijem putu je dio. A poslanik nas je naučio da smo svi, boreći se sa sobom, borci na Božijem putu. Molim Svevišnjeg da nam pomogne da ako smo dužni, živimo svih 8 dijelova vjere naše, odnosno da ispunimo ono što smo obavezni kako bismo pred gospodara svjetova ozarena lica stali. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah.